Obilježavajući dan hrvatske državnosti, a u sklopu višednevnih programa što se održavaju pod motom Gradu od srca, u Virovitici su održani drugi županijski susreti folklora. Organizatori turističke zajednice grada i županije okupili su oko 700 sudionika, članova 18 kulturno-umjetničkih društava s područja županije Virovitičko-podravske, ali i susjednih. Svi sudionici prošli su središte Mirovitice i na 6 trgova izveli kraći program. Prelijepe stare narodne nošnje, izvorni folklor, okupili su mnogobrojne Virovitičane već u poslijepodnevnim satima. No najviše posjetitelja došlo je na program susreta koji je otvorio i pozdravio sudionike i goste župan Virovitičko-podravski Đuro Dečak. Čuvari narodnog blaga i tradicije, plesa i pjesme od Bogdanovaca u Slavoniji do Pitomača u Podravini, Kutine u Moslavini i Brezovice u Zdravu, pokazali su s koliko ljubavi čuvaju i prenose na mlade folklornu baštinu. Kulturno-umjetnički centar Virovitica osnovan je prije 4 godine i od tada se svome gradu predstavio s 8 samostalnih priredbi. U kucu djeluju 3 skupine plesača, vrtička, srednja i velika. Vrtička i srednja su se predstavile po 2 nastupa, a velika s 4 i 2 modne revije, Virovitičkog butika Kim i Trgocentra, s kojim dobro surađuju, a u ljetnim se mjesecima nadaju još bolje suradnje. U 6. mjesecu, isto u sklopu Trgocentra, trebala bi biti još jedna velika priredba na bazenu, kompletna kucova priredba, jel, u organizaciji kuca. Tu bi bilo puno gostiju, bilo bi puno revija i puno plesa. Uz Danijelu u kucu rade i Melita Pavlek, jedna od osnivačica centra, i predsjednik, profesor glazbene Nenad Božinek, koji se brine da dobar scenski nastup ujedini s glazbenim. Kao i do sada na priredbi su se predstavili već stalni gosti, učenici Virovitičke glazbene škole Jan Vlašimski, te mlade pjevačice Natalija Majstorović i Dori Županić.